Već 14. godinu za redom, u sklopu programa Je li plava boja vaše latice, tvrtka Rockwool raspisuje natječaj za učeničke i studentske stipendije. Dodijelit će se sveukupno 8 stipendija u iznosu od 10.000 kuna za učeničke te 30.000 kuna za studentske stipendije. Od ove godine i jedna novina. Prijave se vrše isključivo online, putem maila. Mi smo odlučili napraviti taj jedan iskorak kao jedan naš doprinos digitalizaciji društva, ali na taj način neupitno čuvamo resurse i štitimo okoliš. Kroz 13 generacija Rockwool je do sada stipendirao 111 učenika i studenata, a više od 2,5 milijuna kuna uloženih u stipendiranje veliki je doprinos razvoju društva, ističu iz Rockwoola. To su vrijedni ljudi, to su uglavnom svih naših 111 dobitnika stipendija do sada u ovih prethodnih 13 godina su redom fantastični ljudi, vrlo fokusirani na svoje obrazovanje, ali imaju jednu širinu, širok pogled na svijet i to je nešto što mi isto tako uzimamo u obzir. Da to nisu učenici i studenti koji samo, da tako kažem, štrebaju i bubaju, nego to su učenici i studenti koji su vrlo aktivni izvan školskih klupa, socijalno su angažirani, tako da mi smo zaista jako, jako ponosni na svakoga od naših dosadašnjih dobitnika stipendija. Osim stipendija, Rockwool nudi i mogućnost stručne prakse. Već četvrtu godinu mi zapravo našim studentima i učenicima nudimo i plaćenu praksu u trajanju od najviše 2 mjeseca i također mogućnost zapošljavanja po završetku njihovog školovanja ukoliko i oni budu zainteresirani za to, a i mi budemo imali potrebe za upravo takvim kadrom. Mi njih pratimo, njihov razvoj i zaista smo jako sretni i ponosni da smo i mi dio njihove uspješne priče, pogotovo kada je riječ o studentima, brojni su već sada rade, zaposleni su, imaju svoje obitelji i mnogi od njih su nam rekli da im je upravo naša stipendija bila nekakav motiv da budu još bolji, ali da im je pomogla da ostvare neke svoje ciljeve i u profesionalnom i osobnom smislu. I zato smatramo da ova priča zaista jako lijepa, da ona nije isključivo korporativna, da ona nije samo naša, nego da je to nešto što nosi nekakve pozitivne emocije i izvan kruga naše tvrtke. A koliko ova tvrtka ulaže u kvalitetne ljude, dokazuje i nagrada Zlatni indeks za najbolji program stipendiranja studenata u Hrvatskoj. Nagradu dodjeljuje Udruga studenata, a ovo je već 6. Zlatni indeks u Rockwoolovim rukama. Potvrda da su postali lider na području suradnje sa studentima. Vidjeli smo zapravo da su naše stipendije nekada i ono što bi se na engleskom reklo life changer. Natječaj je otvoren do 7. studenog, a kome će ove godine pripasti stipendije bit će poznato tijekom prosinca. Detaljne informacije o natječaju i uvjetima moguće je pronaći na web stranicama Rockwoola.